Dorina čokolada nagrađuje. Pošaljite omotnicu od najmanje 500 grama bilo kojih Dorina čokolada, od kojih jednu 300 gramsku Dorinu na Kraš i sudjelujte u 4 kruga izvlačenja. Uz brojne vrijedne nagrade u prva 3 kruga Dorina vas vodi na Olimpijadu u Ateni, a glavna nagrada u završnom krugu je Mercedes C180T. Svi natjecatelji sudjeluju u sva 4 kruga izvlačenja. Dorina, uvijek tako dobra. Kraš!